Hvala lijepo. Dobro večer i poštovanje svima. Moje prvo pitanje upućujem gradonačelniku. S obzirom da i mi kao gradsko vijeće, a i vi gradonačelniče, imamo obvezu voditi računa o poduzećima u većinskom vlasništvu grada, volio bih da danas umirimo građane koji ovih dana bruje o političkom zapošljavanju u Darkomu. S obzirom da bi se svi trebali ponašati kao dobri i brižni gospodari, tada biste i vi sigurno, a i siguran sam da znate, da je ovih dana zaposlen novi mladi kadar, na što osobno, i mi u Laburistima, ili ja i osobno, nemam ništa protiv, i to nije sporno, posebno ako se radi o stručnom kadru koji će raditi u interesu razvoja i poboljšanja poslovanja tvrtke. Ja? Ali volio bih, dakle, da otklonimo te sumnje i da mi odgovorite, znate li, je li, i bi li bilo dobro ako nije, proveden javni natječaj, objavljen javni natječaj, kada je, gdje je objavljen, koliko se kandidata javilo, s kojim referencama, jer nam je svima u interesu, dakle, da najsposobniji, najstručniji budu na uslugu i zadovoljstvo našim građanima, a i svojoj tvrtki. Dakle, tako bismo otklonili ova šuškanje i sumnje o zapošljavanju koje smo čuli, barem sam ja čuo više puta od građana, o političkom zapošljavanju ili zapošljavanju zaslužnih političkih vojnika. Drugo pitanje, ovih dana su pokrenuti ovršni postupci protiv, prema nekim našim saznanjima, ispravite me ako griješim, više od 400 građana Daruvara za naplatu neplaćenih parkirnih karata. Neobičan je sam način kako se to čini. Grad je, imao sam prilike vidjeti od nekih svojih prijatelja, temeljem generalne punomoći postupak povjerio odvjetničkom uredu Kozjak i drugi iz Varaždina i javnom bilježniku iz Garešnice. Pa se pitam zašto, kad grad ima zaposlena 3 pravnika u gradskoj upravi, kada u samom gradu radi 7 odvjetničkih ureda, jedan javni bilježnik, koji svojim radom i sa svojim zaposlenicima plaćaju porez, prirez, komunalne naknade i slično, te i samim time i financiraju grad, odnosno proračun. Napominjem da htio bih istaknuti ovdje, prema tim rješenjima o ovrsi, svi troškovi postupka, uključujući i naknadu bilježniku i taj utuženi iznos parkirne karte, treba biti uplaćen na račun odvjetničkog ureda, dakle u Varaždin, a ne grada. Ja se nadam da ćete me demantirati. Još valja napomenuti da mnogi građani nisu dobili niti opomene koje bi trebali dobiti u takvom postupku. I htio bih još istaknuti da postupak prisilne naplatne parkinga jest u isključivoj nadležnosti jedinica lokalne samouprave, te je on u mogućnosti može i trebao bi provoditi isti taj postupak. Pa nije mi jasno zašto se to povjerava odvjetniku i bilježniku kada bi to sam grad mogao učiniti. Hvala. Hvala na ovim pitanjima. Ovo prvo pitanje ću odgovoriti. Izdvajanjem vodoopskrbe i odvodnje iz matične firme u Darkomu premjestilo se jedan dio djelatnika koji su inače bili radili na poslovima, znači održavanja i ovih investicija koje je grad povjerio Darkomu. Znači nužan jedan broj djelatnika je prebačen tamo. Nažalost, samo sa VD direktorom, kasnije direktorom, jedinim inženjerom građevine. Ako malo, a vidim da se trudite, gospodine Ivković, onda trebate malo pročitati onaj zakon koji uvjetuje koliko kadrova i kakvih kadrova treba imati takva jedna firma da bi zadovoljila uvjete da dobije sva dopuštenja da može kao takva se registrirati i raditi i funkcionirati. Mislim, ako gledamo, onda to izučite cjelovito. Da ne bi ispalo da je sad, evo, zbog jednog čovjeka političko zapošljavanje. Mi smo zadnji puta na takvo pitanje, ja sam odgovorio, dajte mi popis, jer ste rekli politička zapošljavanja.
Dajte mi popis tih ljudi pa ćemo dati decidirano odgovor za svakva takva politička zapošljavanja. I ne bježimo od toga da to nekad nije praksa i da će ta praksa ostati. Samo vama još treba malo više prostora u izvršnoj vlasti, pa ću i vas pitati da li ćete htjeti nekad nekog dobrog dečka koji je od struke, koji je od znanja, negdje staviti da pokaže što zna. Sad ta nova firma pred kojom je veliki posao, pred kojom su investicije 250 milijuna preko Hrvatskih voda i prema unijskim fondovima do 2020. godine, imat će 2 inženjera, jer smo rekli nećemo više povećavati, vidjet ćemo dokle ćemo moći držati. Od te firme se očekuje integracija kad je u pitanju uslužno područje, a uslužno područje je definirano naša županija sa Koprivničko-križevačkom, gdje će vjerojatno sjedište te nove firme, a pogon u Darvaru biti, odnosno pogon u Darvaru, a sjedište firme u Koprivnici. Prema tome, neko ovdje mora biti i od znanja, i iskustva, i za provođenje tih projekata koje ćemo imati, i za redovno održavanje sustava koji ovdje treba raditi. Gospodin Komlenić ima dosta aktivnosti za vrijeme studija u UNDP-u, gdje je radio kao volonter u dosta projekata. U zadnje vrijeme bio je bačen na poslovima operative na terenu u izgradnji vodovoda i kanalizacije koja je rađena na području Dežanovca i okruženju. Prema tome procijenili smo da ima dovoljno znanja da taj posao može odraditi. Ovo drugo pitanje, imao sam ja i telefonskih poziva, naš bilježnik neće. Rekao je, molim te, nemojte me terati da preko mene idu te ovrhe. Ali sad na kraju kriv grad, a ne oni građani koji su šikanirali našu službu i nakupilo im se dosta kazni i sad najedanput nastane problem kad se tu zaračunaju kamate i sve ostalo. Grad to može raditi, jesmo radili, postupak prema prekršajnom sucu i mogu vam reći da je rezultat bio da je prekršajni sudac skoro 80% oslobodio zbog, eto, ljudi se onda isplaču, taj postupak se vodi kao i svaki drugi, kao i kad policija napravite prekršaj kod policije i ona vam da izrekne onu prekršajnu kaznu. Mi smo morali, zbog toga što bivša firma Siemens koja nam je održavala sustav, uzeti novog, znači, partnera za i ove novine koje smo uveli u naplatu parkiranja, mislim na SMS naplatu. S njima smo dogovorili da preuzmu i ovu prisilnu naplatu, odnosno putem ovrha. Ovršni zakon se nešto pojednostavio i namjerno ta firma uzima rješavanje pitanja u Darvaru, uzme odvjetnika iz Gospića, Varaždina i tako dalje i javnog bilježnika iz Garešnice. Ja sam rekao da ću našima ponuditi. Samo kad puste prvi kontingent takvih ovrha, onda će imati kolonu pred njihovim uredom. Ali kažem, prebacujemo problem na grad Darvar, a ne na to jer želimo red. Prvo, naplata parkiranja je bila prva zona 2 kune, druga zona 1 kunu. To su sve stare kazne. I nije istina da nisu obavještavani, svi su dobivali. Svi su dobivali obavijesti, opomene, upozorenja i tako dalje. Našoj službi već je bilo mrak od svega toga da su toliko ignorirani. I onda sve skupa ispada da zbog jednog dijela građana cijeli sustav ne može funkcionirati. Ja nisam u pravilu za presiju. Ali uvijek govorim, ljudi, dođite po 2-3 kune, ja ću vam dati, nemojte si dozvoliti da zbog toga dođe prekršajna prijava koja vas košta puno više. I normalno da onda mora zaračunati i tu cijelu službu, sustav koji je uključen u tu ovršnu naplatu. Ali daćemo vam informaciju, evo, i u pisanom obliku. Hvala. Izvolite, vijećniče. Ne znam što li shvatili dobronamjernost jednog i drugoga pitanja. Ja se nadam zato što pitao sam vas u vezi javnog natječaja. Bez obzira jesmo li... Ne, zaboravio sam reći. Evo, samo da dovršim. Nije, trgovačko društvo nije u obvezi raspisivati javni natječaj, prema tome nisu ni raspisali, mi smo morali reagirati, prema tome reagirali smo. Tako je, znam da nisu dužni, nije bilo dužno raspisati javni natječaj, ali ne bismo li, dakle, sad molim da shvatite moju dobronamjernost, možda idealistički gledam na stvar, ali jedanput, bez obzira koga znamo i znamo njegove kvalitete, stručnost i sposobnost, zar ne bismo mogli već jedanput barem evo biti primjer ili pokušati odvojiti
pokušati napraviti sve da otklonimo ove sumnje što se javljaju, o čemu grad naveliko priča i slično. Zašto, ako se može, ne bismo provodili javni natječaj, ponudili svim stručnim i sposobnima, ili onih koji se tako smatraju, da se jave na taj natječaj pa da se biraju najbolji od najboljih. Dakle, još jedan put, nikako protiv novog zapošljavanja, nikako protiv zapošljavanja stručnih i mladih, nikako protiv imena i prezimena, osobe, nego javno, otvoreno, stručno. I jedino po tom kriteriju. Ništa više. I što se tiče drugoga pitanja, isto tako. Evo, isto u vezi dobronamjernosti. Da, ponudili ste odgovor, dali ste nam odgovor, zašto, zbog čega, i građani su sada dobili odgovor, koji će sutra, nadam se, čuti. I to je u redu. I to je u redu. Tako ćete i vi demantirati mene i one građane koji su ovo pitanje uputili preko ovog mog mandata koji ovdje imam. I još nešto, ako bi bilo moguće ovo punomoć, ovaj ugovor, nisam siguran možemo li ga kao vijećnici dobiti ili ne, bilo bi možda dobro da budemo upoznati s tim, pa da znamo dalje objasniti onima koji nas zasipaju tim pitanjem. Hvala. Hvala na velikoj brizi. To mene uvijek čudi, uhvatimo se za jedan slučaj koji je možda izuzetak. A nismo se uhvatili za natječaje koje su naše ustanove provodile i grad Daruvar. Evo, neki dan je završio takav jedan natječaj po svim pravilima, grad to mora napraviti. Ali sad ćemo širiti na ovom jednom jedinom slučaju. Da. Evo, možemo na njemu i širiti i građani će dobiti odgovor, a i dobit će odgovor i za ovu prisilnu naplatu ili možete pogledati ugovor, samo molim vas, ugovor nije za ove oglasne ploče, nego za vašu potrebu da pogledate šta smo ugovorili. I mogu vam reći da dobro funkcionira. A još ću reći za javni natječaj. Na javnim natječajem nas je skoro koliko na termalnom vodenom parku, gdje smo dali svima šansu, javljali su se iz Rijeke, iz ne znam odakle sve nisu, tako su lijepo napisali kako su sposobni, spretni, imali su po 2-3 mjeseca u svakoj firmi u zadnjih 10 godina, pa smo izabrali domaći kadar koji je tu nekakve najbolje reference imao. Pa smo skoro otišli u stečaj. Tako da, pustite vi da možete natječajem prebrati nešto što je super, najbolje od onoga što imate od ponuđeno. Hvala.